Te ministri su tu, u dijalogu su, ja sam čuo u eteru od nekih predstavnika sindikata da nije bilo razgovora sa pojedinim sindikatima državnih javnih službi, to jednostavno nije točno. Svo ovo vrijeme dok se radi na ovoj reformi, proces neformalnih konzultacija traje. Vi ste vidjeli danima da su izlazili u medijima koeficijenti, vlada ih nije nigdje objavila, nego ih je davala sindikatima u pojedinim sektorima, pa su nekako sve te informacije završavali u medijima, to nije bila neka organizirana komunikacija sa strane vlade, već je to objavljivano kako je objavljivano, već sama ta činjenica je potvrda da se dijalog stalno vodi, ja vjerujem da ćemo naći odgovarajuća rješenja, svi ministri su na raspolaganju, sastanaka je bilo jako puno, koliko sam ja razumio i ministra Malenicu, ministra Božinovića, ministra Piletića, ta dva odvojena sastanka jučer, većina sugovornika, velika većina sugovornika bila je tako zadovoljna. Danas ipak liječnici već najavljuju, kažu da pripremaju sindikalne akcije, učitelji su nezadovoljni, kažu da se osjećaju kao zadnja rupa na svirali, ima ih još zdravstveni djelatnici koji kažu neke kategorije nisu uključene, tu se treba nešto mijenjati, dakle ima nezadovoljnih. Bojite li se potencijalnog vala štrajkova, dakle da bi jedni mogli krenuti, drugi vide sad je trenutak pa krenu za njima? Ne bih, zato što ja smatram da su ljudi u Hrvatskoj pametni, mudri, da vide brojeve, da vide kolika će biti povećanja plaća, a ovo što čujemo su zaista samo pojedini predstavnici, velika većina sindikata, osobito u obrazovanju, školstvu i tako zadovoljna. Ministar Beroš je vodio razgovore sa liječničkim sindikatom i tu je, koliko ja shvaćam, reakcija bila itekako zadovoljna i pozitivna. Ja jednostavno smatram da ćemo mi morati u sljedećih nekoliko dana ići točno po pojedinim radnim mjestima i vrlo precizno navoditi podatke koliko će se plaća u neto iznosu povećavati. Kad javnost vidi koliko će se neto plaća pojedinom liječniku, pojedinom učitelju, nekom iz sustava socijalne skrbi itd. povećati, onda ćemo shvatiti realnost koliko ova reforma ide u prilog našim ljudima koji predano rade u sunce. Evo još jedno pitanje, 7 napada na strane radnike, konkretno dostavljače u Zagrebu.